Maki, guarda. Ne, ti će oni sjedu lijepo. A sad ćemo krenuo kamer gdje nas jedi. Evo. Evo. Joj, kolid. Jao, jere se. Sad se koči. Za vrijeme izvođenja radova. Njega prodamo. Mere. Radi sigurnosti. Umela ružo. Sve što ti se pruža. Danas i sve umela ružo. Muzike brale. Ali ovo tvrdo pozadi.